a mi ostajemo na nogometnim temama. Ovoga četvrtka na Krimeji će se odigrati humanitarna utakmica između Orinta i Lošinja. Klubove spojila Marina Vukušić, koja nažalost treba pomoć svih nas. A o čemu se točno radi i o kakvoj humanitarnoj utakmici reći će nam predsjednik Orinta Emilio Margan. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, prije nego idemo malo na ove sušačke teme, vratimo se ovima na Rujevici. Evo, gledali smo jedan prilog sa jučerašnjeg prekrasnog dana. Kako ste vi doživjeli ovaj veliki trenutak za riječki sport? Pa mislim da je to velika stvar za ovaj grad, za ovu regiju, za nogomet prije svega. Takve objekte smo do sada mogli samo sanjati i sigurno da je dobro da se to dogodilo u Rijeci na našem području i nogomet će sigurno to osjetiti kroz rad mlađih, odnosno kategorija mlađih nogometaša, a i sportski napredak Rijeke sada ima uvjete da nastupi samo nebo i granica. Ne? Da, samo nebo i granica, čuli smo, nema više izgovora, sada samo rezultat će opravdati sva ova uložena sredstva. A pazite, teško je to reći, teško je to je niz okolnosti koje nosi rezultat. Neki put možda nemate idealnu situaciju u klubu i u igračkom kadru, a napravite veliki rezultat, drugi put napravite sve kako treba, pa opet ne ispadne, ali to je nogomet, zato ga i volimo. Ne? Uh-huh. E, vidjeli smo na kraju priloga i predsjednika Miškovića, vašeg poznanika, zajedno ste tako išli u škole. U srednju školu, vas, naravno, veže vas i Orient. Očekujete li ga uskoro na adresi kluba? Pa mi smo ostvarili kontakte već s Damirom, mi smo razgovarali, nažalost on je vrlo, vrlo često na putu, tako da onako da sjednemo i dogovorimo neke, nama je bilo cilj u Orientu upravo stabilizirati nas, tako da mi pokažemo da ova uprava može i zna napraviti nešto u nogometu, pa da onda kažemo evo sad kad si nešto napravi idemo razgovarati kako možemo surađivati. Ja tu našu suradnju prije svega vidim na planu omladinske škole. Mi, ne znam, već sam toliko puta ponovio, u omladinskoj školi na kraju ove sezone imali smo 250 djece u omladinskom pogonu u svim kategorijama. Rijeka ima 450-500, nemojte me držati za broj zaista. I ovo, i kad bi se napravila jedna zajednička baza te djece, odnosno osigurao kvalitetan rad u tom cijelom pogonu, sigurno da bi i Rijeka i Orient imali koristi od takvog pogona. Ne? A nama bi se olakšalo u smislu rada u mladinske škole i tako, a na kraju zna se gdje će najbolji igrač završiti. Ne? Tako da vrh piramide, nesumnjivo Rijeka, ne samo u našem gradu, županiji, nego sad i u Hrvatskoj. Tako da ono što Rijeki ne bude dobro, mislim da će biti Orijentu jako dobro za ove... Za budućnost. Da, za budućnost. Da. Za ići prema naprijed. Pa čujte, mi smo Orijent, ja uvijek govorim, znate, bilo kako je teška financijska situacija, bilo ovo, mi smo Orijent, to je klub 96 godina, mi smo na našoj Krimeji se počeo igrati nogomet u ovom gradu. To je ipak brend ovoga grada, dio života ljudi u ovom gradu i bilo bi žalosno da taj Orijent konačno ne dođe, neću reći, na mjesto gdje je sada Rijeka, jer to su zaista neke... Milioni prije svega. Neki nivoji o kojima mi možemo samo sanjati, ali recimo da bude jedan pristojan klub, respektabilan... Stabilan drugoligaš. Stabilan, pa neću reći sad drugoligaš. Ambicije ovisi prije svega o financijskoj situaciji, kako budu pritizali, tako ćemo mi imati ambicije. Lajmo mi se pričati o onoj humanitarnoj strani nogometaša i vašeg kluba. Uključili ste se u jednu akciju ovoga četvrtka, dakle, dolazi Lošinj, odigrat će se jedna humanitarna akcija, odnosno humanitarna nogometna utakmica za Marinu Vukušić. Ko je Marina i kako uopće došao do cijele te akcije? Pa Marina je prije svega ćer jednog od našega trenera, znači Ive Vukušić je trener golmana u našem klubu i naša navijačica dođe na utakmicu. Evo sad smo joj zadnju utakmicu poklonili dresa potpisima svih igrača. Nažalost, teška bolest ju je sprečila u njezinoj mladosti, odnosno da krene putevima koji svi mladi ljudi normalno idu. I mi smo se kao Orijent odlučili uključiti u tu humanitarnu akciju na jedin način kako možemo, odigravanjem humanitarne utakmice između Orijenta i Lošinja 6. kolovoza u 18.30 na našoj Krimeji. Tako i ovim putem pozivam sve građane da dođu, da pomognu. Biće neki kulturno-umjetnički program. Skupljamo novac za njezino liječenje u inozemstvu i nadam se da ćemo uspjeti pridonijeti da Marina što bolje i prije dođe do neophodnog liječenja. Što se konkretno dogodilo Marini, 20-godišnjakinja? Pa da, ona je dijagnosticirana jedna vrlo teška bolest, koliko ja znam, neurofibromatoza se zove, znači napada nervni sustav, ona je sada nepokretna.
vrlo teško govori i zaista mislim da je u Hrvatskoj iscrpljene svi tretmani koji liječnici mogu pružiti, tako da jedina opcija je sada liječenje u inozemstvu i mi joj želimo u tome pomoći. Se zna otprilike koliko se novca treba skupiti, koliko je skupljeno do sada? Pa ne znam točan iznos, ne znam, ali mi ćemo Korijen sigurno pomoći da do tog iznosa koji treba se što prije dođe. Naravno, tu su još niz akcija koje će biti organizirane i organizirane su za Marinu. Evo, mi kao Orijent nekako osjećamo obavezu, ne samo zato što je Ive trener u našem pogonu Orijenta, nego i ljudska ta neka strana prevagne. Mlada cura je ako sad na početku života. Naravno, mi bi voljeli da možemo više pomoći, ali pomognemo onako jedino kako možemo, a to je nogometnom utakmicom. Evo, prošlo je godinu dana, nešto više, godinu mjesec dana od vašeg ustoličenja za predsjednika kluba. Malo se vratiti u Rikverc, što se sve dogodilo, jeste zadovoljni nečemu predaleko, ali znamo kako je Orijent bio u situaciji prošlo. Pa da, već sam nekoliko puta govorio o tome gdje smo bili, da smo počeli od nule, sad ne bi o tome razgovarali, uglavnom Orijent. Idemo govoriti o onome što Orijent će biti Orijent u budućnosti. Orijent je sada recimo jedan stabilan klub, naravno teško je i teško će biti. Mi smo osvojili prošle godine prvenstvo prve županijske nogometne lige, od ove godine natječemo se u međužupanijskoj lizi. Slažemo momčad, omladinska škola kreće danas sa radom sve kategorije. Tu smo uveli neke novine vizavi kvalitete rada. Znači, od sada će sa djecom od 11 godina i mlađem raditi 7 trenera, ukupno 5 nogometnih trenera i to licenciranih i 2 profesora kineziologije. Tako da ćemo u smislu broja djece koja trenira osigurati optimalan broj djece po jednom treneru. A moramo naglasiti da se trenira na travi, pravi nogometnom terenu, znači na pravoj travi. Pa u zimskim uvjetima također ćemo se potrubiti da osiguramo djeci da treniraju u zatvorenom prostoru, tako da tu školu dignemo malo na viši nivo. Evo, znamo da je Kantrida odlazi u povijest, polako će, nadamo se, svi krenuti gradnja tog toliko čekanog stadiona. Može li se tamo možda, da li imate kakva saznanja onu travu iskoristiti za nešto? Znamo da je situacija travnjaka na Krimeju užasno loša, ili imate neke druge dogovore? Pa sad ne znam kad ste bili zadnji put, ali sad je puno bolje jer smo se sa Rijeka Sportom kako se zove, dosta dobro udružili i digli smo taj travnjak na neki recimo pristojan nivo. I nadamo se da čujte, mogućnosti ima jako puno, zavisi od Rijeka Sporta kako ćemo nekako zatvoriti. Mi se nadamo tom nekom pomoćnom terenu koji bi nam se omogućio, da li je to u sklopu tog sveučilišta gdje smo imali neke razgovore, da li je to u sklopu negdje drugdje, a sigurno da ta oprema koja je na Kantridi, ako će se baciti, da bi bila sigurno iskoristiva na Krimeji, a služila bi bolje da služi nekoj svrsi i dalje nego da završi na smetlištu. Ne? Jasno. Evo još za kraj jedna pozivnica. Dakle, ovoga četvrtka, 18.30, ljudi dobre volje, nešto novaca neka dođu. Tako je. Mislim, neka dođu na utakmicu. Prije svega potrže Orijenta u otvaranju nove sezone. Imamo rekonstruiranu momčad. Navijači naši vjerni će doći gore. Tako da zadnji put su vikali na mene što ih nisam spomenuo. Evo, ja ih moram sad spomenuti jer imam odličnu suradnju i sa njima. Jako puno pomažu u radu kluba. Pozivam sve ljude koji žele pomoći. Zaista je utakmica iz jednih dobrih pobuda, plemenitih pobuda. Ne treba... Neka svako da koliko može, nek se odretne jedne kave i neka dođe pogledat novog Orijenta na Krimeju. Želim puno sreće u novoj sezoni, da imate što više djece, što bolju infrastrukturu, pa da jednog dana pričamo o Europi. Tako. Tamo, barem naši Može, da. Ja bih volio ipak da još pozvati da svu djecu koja žele trenirati nogomet, želim pozvati i sponzore i one koji žele pomoći na bilo koji način Orijentu. Zaista se prati kuda svi novci idu. U Riječkom sportskom savezu se vodi knjigovodstvo, tako da one novce koje eventualno neko uloži u Orijent, bit će dobro utrošeni. I zna se na šta, tako? Tako je, upravo. Hvala vam lijepo, puno sreće. Hvala vama.